Da, bude stavite sve prezidentu da znamo koje su naše, da ne moramo... Natjecanje u Oranu je 29. u povijesti, Hrvatskoj 8. puta. Prvi put smo se samostalno pojavili, ako neko ne zna, 1993. u francuskom Languedoc-Roussillon. Orne, jeste se stigli uopće odmoriti malo ili ne? Pa jesmo, do duše, mjesec i pol dana već treniramo, ali ovo očekujemo već dugo, dugo vremena, tako da mislim da smo spremni. Jedna nova, drugačija, mlada Hrvatska? Za razliku od prije 4 godine, da. Iskustva i mladosti i hrvatska rukometna reprezentacija. Jeste li stigli odraditi sve što je izbornik planirao i kako se osjećate uopće? Da, odradili smo kojih 7-8 treninga sada u prelogu na pripremama. Malo izmijenjena reprezentacija, ima nekoliko novih igračica, nekoliko mlađih, ali vježbali smo se, uigravale kombinacije koje odgovaraju igračkim profilima i sve sa ciljem sa što boljim performansom u Alžiru. Pa je, možda neki ne znaju, osvojili smo medalju prošlog tjedna. Ko ne zna, nek prenese u novine. Tako da se nadamo i još jednoj medalji. Ne želim nabijati nikom pritisak, ali svi bi voljeli se vratiti s medaljom.